Marija. Danas ćemo staviti jednu hrabrujuću poruku. Preko tjedna sam pričao o svjedočanstvima, ali evo danas je na meni da vam pokažem koliko vas Isus Krist voli. Puno vas to ne zna, jer istina je da mi Boga ne vidimo, ali možemo ga vidjeti u njegovim dijelima. Možda ga ne vidimo fizički kao osobu pred nama, ali puno od nas. Ljudi osjeti ga u svom srcu. Isus Krist je jednom karizmatiku otkrio da smo mi svi koji njega prihvatimo dio kraljevske loze. Ti za sebe možeš reći u srcu s ponosom ja sam dio kraljevske loze, ja sam dio kraljevske obitelji, jer moj Otac Nebeski je kralj svemira. Stoga na nama je da se držimo s ponosom i s radošću. Isus i Gospa te vole. Jedan drugi karizmatik otkrio je, Bog ne stvara ništa što je bezvrijedno. Ako si stvoren, vjeruj mi, lijep si, lijepa si, drag, draga si, pametan, pametna si. I ono što još vrijedi reći je da Isus i Gospa te vole i da imaju plan za tebe. Možda ti u životu sada trenutno ne ide. Možda gledaš kroz prošlost svoju i dolaze puno prošlih stvari iz djetinstva, iz mladosti, puno rana, imaš puno stvari u kojima si povrijeđen, ali Bog to sve može ispraviti. Još jedna važna stvar je koju jako treba isticati je da moraš, ponavljam, moraš oprostiti svima koji su te povrijedili. To pogotovo na našem kanalu jako ističem. Zašto? Zato što mi kažemo opraštam, ma oprostio sam i onda odemo i istraćamo dušu od te osobe. Istraćamo našu vlastitu dušu na temelju te osobe koja nas je povrijedila. Znači, kako znam da sam oprostio? Joyce Meyer nam otkriva. Jedna američka karizmatkinja koja je izuzetno snažna i koja je zapečačena duhom svetim. Kaže, vidit ćeš po svojim dijelima. Ako si mu oprostio, nećeš više misliti o njemu. Ako si mu oprostio, nećeš više pričati i tračati o njemu. Reći ćeš drugima, puštam tu temu, puštam tu osobu, mu je sa srećom. Šta god da bilo, idem dalje. Za vas koji ste u braku, borite se za vas brak. Za vas koji još niste, molite se, jer vaš suprug ili supruga je negdje na ovom svijetu, nalazi se negdje. A za vas koji su i rastavljeni, molite se da vam Isus pokaže put. Da vam pokaže put kako dalje. Puno je zla na svijetu. Vidim puno ranjenih ljudi oko mene. Duhovno, tjelesno. Duhovne rane su gore nek fizičke. Kažu, vrijeme liječi sve rane i fizičke rane više manje zacijele, ali one duhovne ostanu u nama, aktiviraju se, bole. Puno ljudi ne može spavati po mraku. svjedoči mi pate ih misli, a ne znaju da su to demoni. Stoga molite se prije spavanja, recite Isusova krv neka me štiti u snu po mraku, a za vas ujutro Isusova krv štiti me po danu. Gospine suze, čuvajte me od propasti i od nagle smrti. Evo, želim da znate da ste ljubljeni, želim da znate da Bog ima izlaz i da si baš s razlogom otvorio današnji video. Nisi ga otvorio slučajno, nisi ga otvorio bez veze. Potrebno ti je bilo da znaš Isus i Gospa kažu volimo te, imamo plan za tebe, nismo odustali od tebe, nemoj ni ti odustati od nas. I važno je snimiti ovakve podrške, jer ko će te danas tješiti? Tko će ti danas reći da si pametan? tko će ti danas reći da si vrijedan i da te voli nećeš to čut više nažalost ni unutar obitelji ni unutar crkve puno puta svi smo isprazni puno puta svi smo krhki puno puta svi u svojim ranama mislima svi mislimo da smo bogovi da smo u pravu da znamo bolje od boga i zbog tog svijet nažalost propada ego bahatost sebičnost ali evo ako ti jedan glas viče ima nade ima vjere slijedi slijedi Boga Isusa Krista, ne slijedi mene i ja sam griješnik. Ali slijedi duha svetoga, ako te srce potakne na Bibliju, uzmi i čitaj. Nije komplicirano. Lagano je. Moli duha svetog da ti sve objasni. Ako te srce potakne na krunicu, pomoliju. Ako stigneš deseticu, bolje išta nego ništa. Ali nemoj mislima biti negdje na petom mjestu. I danas na misi, kada propovjed se bude pričala, nemoj reći joj ovaj svećenik pametuje, je znam ja što on radi za leđa drugima. Pusti to. Možda je današnje evanđelje baš upućeno za tebe. Vi koji ste bili na misi želim vam blagoslovljenu nedjelju, Vi koji niste, probajte otići. Grijeh je ne otići ako možete. A ako ne možete, ako morate baš raditi, Bog sve oprašta. Ali odite barem sutra preko vikenda, pa makar i u praznu crkvu. Nemojte zbog drugih ne odlaziti na mise reći kakvi su to vjernici, onda bolje ni ne ići. Nemojte. Imajte odnos s Bogom, idite zbog vas, zbog vaše vjere, zbog vašeg Boga. I neka vam je blagoslovljen dan u moca i sina i duha svetoga. Amen. Ako vam se sviđa epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a Zagor Gospe prati do vijeka. Amen.